Drino, vodo, zašto hučiš tako? I ne tečeš mirno i jednako. Zašto s zamuti talase? Da ne nosiš po svijetu glase, kao neka tajanstvena sila za krvlju sku koja se prolila. U mutnome dvadesetom vijeku, na sučesku krvovu rijeku, u 1943. godini, u posljednje dane u proleće, i to niko zaboraviti neće. Kad zavlada ropstvo u Europi, krt vrela sučesku potopi, koja večnu uspomenu krije, što je takve niko imao nije, sem naroda iz Jugoslavije. Ko je druže mogo pomisliti da će ovde boj osutni biti i gudure kraj sučeske vode da će biti simboli slobode ali zato ne bijaše čuda. Beše robstvo dodijalo svuda. Kada Hitler prve bitke dobi, i Evropu uze i porobi, Evropljani postadoše raja. Hitler krenu svijet da osvaja. Pa Njemačke riješe vođe, da se dalje put istoka pođe. Napreduju divizije njine, a Japanci drže Filipine. Rad bijaše u najvećem jeku, smrt prijeti pošto na čovjeku. Neće narod da robuje sramno, voli ukrv zagaziti slavno, da junački gine i umire, jer sloboda iz krvi izvire. I u doba najtežije dana, da biš borbe krvovih dana partizana dvadeset hiljada okrenuše od konjice grada, pa odoše valovitoj drini i treskavcu visokoj planini. Sa svih strana Nemci navalili, pa je teško odoleti sili. Odbijaju divizije ljute, no četnici zatvoriše pute, jer mišljahu ove ofazive da hvataju partizana žive. No da vidiš sramne izdajice, kad stradaše oko jablanice, gdje su borbe ogorčene bile, ostade ih mrtvih na gomile i četnici ostupiše svuda, preko šuma i vrletnih brda. Pobjegoše kroz krševe ljute, pobataše pljačku i kapute, ali hrabri partizani gone zarabljaju cele bataljone i pred sobom utvrđenja ruše. U dva pravca vojsko brnuše. Jedni idu na rijeku Drinu, drugi pravo na Crvanj planinu. Dok petnaest hiljada junaka pređe Drinu, ode put Sanđaka. Svuda šance osvajati valja. Zauzeše Sanđak do pljevalja. Druga grupa udarnih brigada na Neretvi, kad prođeše tada, poruše pruge i mostove, da ometu metu nove. Hrabra vojska nastupiti ode od konjica i neretve vode, preko Gacka i Hercegovine, kroz vrletne visoke planine. S njima peko i sava bijaše, te velike vojskovođe naše. svudcu su borbe teške i krvove, talijani utvrđenja prave. A sa desnog navaljuju boka, vatra ne da otvoriti oka. Brigade su stigle do Javorka, čahu uzet i grada Nišića, no izrodi Baja Stanišića sa četiri hiljade žabara, kad sloboda iz krvi se stvara, na Javorku utvrđenja grade, tu ih peko i sava napade, sa borcima treće divizije, pa se krca nemlice lije. I ovoga krvovoga dana na hiljade pade Talijana. Četnici su uporedu s njima, svude mrtvih na gomile Tu je ološ svakojaka pola. šarena se vojska smješava, interes ih fašistički veže, te zajedno na bojištu leže. Partizani po šumama gone, razbijene šarene kolone.